ljudi ne obraćaju pozornost na moja upozorenja. I tako svijet juriše u ponor bez zakonja. Čečanstvo će potresti strašne katastrofe, uzrokujući uništenje i smrt. Bile su poruke kod Isuse Gospe dobila sestra Elena Jelo, blaženica katoličke crkve i časna sestra iz Kalabrije. Ona je utemeljila svjetovni red muke gospodina Isusa Krista. Sestra je bila mučenica i mističarka te nositeljica Kristovih rana. Na sve njezine poruke bile su Isusove riječi: ne bojte se, kao naglasak. 1959. godine Isus je otkriva kako će doći do velikog dvoboja između njega i Sotone. Materializam u svim narodima rastućom brzinom raste i nastavlja svoj hod obilježen krvlju i smrću. Ako se ljudi ne vrate Bogu, veliki rat doći će s istoka na zapad. Pročišćavajuća vatra će pasti s neba na sve narode, a veći dio čovječanstva će biti uništen, nestati će. Rusija će krenuti na sve narode Europe, naročito na Italiju, a podići će svoju zastavu nad kupolom Svetoga Petra. Italija će biti teško iskušana velikom revolucijom i Rim će biti pročišćen zbog mnogih grijeha, osobito zbog grijeha nečistoće. Papa će jako patiti. Također je svetica u tom proroštvu rekla i ovo: da oni dobri koji pate, progonjeni za pravdu i pravedne duše, neka se ne boje. Oni će biti odvojeni od zlih i tvrdoglavih grešnika, te će biti spašeni. Također je blaženica rekla da ima užasnu viziju, da će vidjeti u Rimu revoluciju, te da kako će ući u Vatikan, a papa će ostati sasvim sam. Rekla je da vide kako drže papu i odvode ga silom. Bilo je to njezino proroštvo i vizija. Vratimo se Bogu što prije. Jedan biblijski učitelj, Paul Washer, objasnio je svoje nanovo rođenje iskustvo s Bogom. Kad se napokon uistinu obratio i vratio Bogu, rekao je ovako: kad sam postao biti skroz okrenut Bogu, odjednom su me ljudi počeli osuđivati za stvari koje me nikad prije nisu smetale. Ironično, čini se da tek kad smo odjeveni u čiste haljine možemo vidjeti vlastitu prljavštinu. Nije bilo potrebe da mi itko govori što moram učiniti ili čega se moram odreći. Što sam više proučavao Božju riječ i zaljubljivao se u Boga, to sam više mrzio grijeh i nisam želio imati ništa s njim. Volio bih da mogu reći da nikad više nisam pao u grijeh, ali nije bilo tako. Bio sam u borbi protiv kompromisa, u držanju podalje od iskušenja, u hranjenju svog duha Božjom riječi i tako jednom sam pao. Kad sam pao, sakrio sam se i živio u strahu da će netko saznati. Ali vidi, Bogu ništa nije skriveno. Potakao me da uđem u crkvu i tamo mi je progovorio kroz Psalam 51 i znao sam: ako se ne odazovem ovom pozivu, nikada neću moći biti slobodan. Pokajanje je poziv. Trčiš mu velikom brzinom kao da hvataš posljednji led. Postoji očaj praćen istinskim pokajanjem. Ako te Bog ne spasi, nitko ne može. Ako vas on ne očisti, nitko neće. Cijena nekajanja je smrt. Tog me dana Bog suočio svojim grijehom i ponudio mi da ga konačno usmrtim i postanem slobodan. Spasenje kroz pokajanje. Uskrsnut ću uskrsnuti kao što je Krist uskrsnuo. Sad u njemu živim. Ostanite u meni, ja u vama. Kao što loza ne može donijeti ploda samo od sebe ako ne ostane na trstu, tako ni vi ako ne ostanete u mene.